Sada ću vam pokazati primjer kognitivne raznovrsnosti u timu. Kognitivna raznovrsnost znači da u svom timu imate ljude koji misle različito, koji dolaze iz različitih struka, koji dolaze iz različitih sredina, jednom riječju koji nemaju jednako mišljenje niti procesuiraju informacije na isti način. Jednostavnim jezikom, ti vaši ljudi se ne slažu od prve. I kako to može biti dobro? Jedan čovjek će u ovoj slici vidjeti jedno, Ja ovdje vidim patku. a drugi će istu sliku vidjeti iz svoje perspektive i reći će da vidi nešto posve drugo. Ja ovdje vidim zeca. Ono što je vaš posao, dragi inkluzivni lideri, je stvoriti okruženje u kojem se jedan i drugi osjećaju dobro i slobodno da kažu ono što vide. Rekli bismo zapravo okruženje u kojem se pristalice i patke i zeca međusobno poštuju, slažu i dobro surađuju. I takav tim će biti kreativniji i otporniji u kompleksnim zadacima i promjenama.